i po tome ispada da se može dolaziti iz trećih zemalja bez sezonske ili godišnje dozvole za rad, znači dovoljno samo dozvola za boravak. To je ok. Dakle, ovako, da kažem, Hrvatska ima ozbiljan demografski problem i zaista moramo uvoziti radnu snagu, to je istina. Ono, kad se piše zakon o strancima, što je problem i što, na što smo više puta upozoravali, jest da ne uvozite, pod navodnicima, što je također ružna riječ, samo radnike, nego dolaze nam ljudi. Dolaze nam ljudi sa svojim normalnim potrebama, svim ljudskim koje oni imaju. Primjerice, pristojnim stanovanjem, primjerice obrazovanjem, učenjem hrvatskog jezika, integracijom u zajednicu. S jedne strane, liberalizacija sustava radnih migracija bi bila ok kada mi s druge strane ne bismo imali potpuni nedostatak integracijskih politika na razini Hrvatske. I to ne vodi dobrome. To ne vodi dobrome. Ne možete, dakle, imati migracijsku politiku bez integracijske politike. To ne ide. Drugo, mi imamo problem i sa time da čak i radnici, migranti koji dolaze raditi u Hrvatsku se ne zadržavaju u Hrvatskoj, nego vrlo često idu u druge zemlje Europske unije, kao što idu na kraju krajeva i naši radnici, jer idu u potrazi za boljim plaćama. Znači, Hrvatska, sadašnja ekonomska politika koju HDZ provodi 30 godina, je dovela do toga da niti imamo više domaće ljude i domaće radnike, a da niti ne možemo zadržati i privući migratorne radnike i zadržati ih ovdje. I to moramo pod hitno mijenjati. Dakle, ideja da će se, da će strani radnici u potpunosti nadomjestiti domaće radnike, to vam neće, to neće funkcionirati, jer će i oni odlaziti dalje. Jedini način na koji Hrvatska može imati stabilnu ekonomiju jest da se dižu plaće do razine prosjeka Europske unije. I dok mi to nećemo imati, niti će se naši vraćati, niti će ostajati, a niti će migratorni radnici, koje ćemo sigurno uvijek trebati, ostajati u Hrvatskoj. Pri čemu u Hrvatskoj nemaju niti osnovni integracijski paket koji bi trebali imati. A da ne govorim o nehumanim uvjetima u kojima žive. Dakle, scena ispred Rava Internationala, koju sam svjedočila prošli tjedan, gdje ti ljudi iz Nepala, zajedno sa našim Slavonkama i Slavoncima, držeći se doslovno ovako za ruke, ne daju firmu, jer znaju da im egzistencija i život o tome ovisi. Odbijaju nositi maske, mada je zrak tamo u potpunosti zagađen, i svako od vaših kolega novinara koji je bio je isto vidio da ih je nakon 10 minuta počela boliti glava. Koji su spremni riskirati zdravlje i život samo da bi zadržali tih 800 eura plaće. Na to smo mi doveli ovu zemlju i ove ljude. Do toga da su spremni ozbiljno riskirati zdravlje jer znaju da druge egzistencije nemaju. I to je ono kad Plenković govori o brojkama i kad govori o dvije Hrvatske, toga trebate pitati. Jer postoji ta njegova Hrvatska koju on vidi u svojim brojkama i postoji ova Hrvatska koju mi vidimo svugdje na terenu. Ja? I to je stvarna Hrvatska. To je stvarna Hrvatska. Tako da, što se tiče, kažem, samih migracija, ne može se zakon o strancima donositi van ukupne migracijske politike koju nemamo, niti se migracijska politika može donositi bez integracijske. Jer će to sve će voditi u ozbiljne probleme. Vi znate da mi prvi nemamo problem niti sa ksenofobijom, niti ničim, niti da pače, ja apsolutno mislim da je dobro da ljudi iz drugih dijelova svijeta žele uopće doći živjeti u Hrvatsku. Ali imam problem s tim da naši ne žele živjeti u Hrvatskoj. I imam problem s tim da se uvoz radne snage koristi za snižavanje radničkih prava i za snižavanje cijene rada, što ne smije biti. A to će se događati jer nemamo sindikalizirani privatni sektor. Jer nema sindikata.